nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno, a u glavi mi je bila samo 2017. godina da se sada nama vrati na taj način na kojim se vratilo njima bilo u polufinalu u Francuskoj. Mislim da smo ovo zaslužili stvarno, mislim da je srce na kraju pobjedilo. Opet smo pokazali karakter, izvukli smo se iz jako teških situacija. Stvarno dečkima skidam kapu, kapetanu skidam kapu, ovo je nevjerovatno. Nevjerovatno što je danas čovjek izvukao, ima nas dosta i koji smo se potrošili ove prošle dvije, tri utakmice, ali ekipa je našla nekako snagu. Izvukli smo i to je ono što krasi Hrvatsku i samo ono ne smijemo letiti, trebamo ostati čvrsto na zemlji.